Pozdrav ekipa! Evo nas danas, ko ne zna i ko ne može prepoznati ove detalje, nalazimo se na Rastokama. Rastoke je prekrasno selo na vodi, odmah na ulazu u Slunj. A što hoće to reći? Da smo danas u posjeti Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Slunj. Oni su nas danas pozvali, mi ćemo danas biti njihovi gosti i snimit ćemo vam nešto o Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Slunj. Najprije pogledajte kratku razglednicu od Slunja i Rastoka, a onda idemo do naših vatrogasaca. I evo, nalazimo se u DVD-u Slunj, s nama je predsjednik DVD-a Mio Morčelac. Ja uvijek tražim da gost, odnosno domaćin, da kaže nešto o sebi, koliko ste vi već u vatrogastvu, gospod Mio, u DVD-u? Ja sam u vatrogastvu od 1983. godine. To je bilo iz razloga što je predsjednik tada DVD-a, Mondrušan Dane, došao kod mene, koji sam trenutno obavljao funkciju predsjednika izvršnog vijeća Slunja. I on me je kontaktirao, zamolio i molio da li bi ja htio postati član DVD-a Slunj. Tako da sam ja 893. godine postao član DVD-a Slunj, a 1983. a 1982. sam postao predsjednik izvršnog vijeća. DVD, koliko ima godina? Koliko je star vaš DVD? DVD ove godine, tako da kažem, zakoračio u 134. zapravo 133 godine. Osnovan je 1892. godine nakon velikog požara u gradu Slunju u južnom dijelu gdje su izgorilo nekoliko stambenih objekata i čak dio grada, tadašnji dio grada na južnom dijelu Slunja. To je ponukalo grad i tada vodeće ljude u gradu da osnuju vatrogasno društvo koje je osnovano 1892. godine. Predsjednik je bio ljekarnik, znači, a i u osnivanju je
on najviše pridonio i ostali obrtnici, te veličasni, ili kako se zvao tada, župnik ili pop, oni su bili glavni koji su pokrenuli osnivanje DVD-a Slunj, a najveći dio članova su bili praktički i obrtnici. Stjepan Pintar, on je bio tajnik, prvi tajnik, ujedno je bio vodio puhački orkestar pjevačkog društva Lov. Pa tako da je i to taj puhački orkestar praktički bio i orkestar DVD-a. Pa mogli bi se reći da smo skoro od osnivanja DVD imao i puhački orkestar. Prekidate sa radom za vrijeme Domovinskog rata, ali odmah nakon oslobođenja Slunja vraćate se nazad i obnavljate DVD. Apsolutno. Mi smo prekinuli sa radom u Domovinskom ratu. Nismo praktički prekinuli sa radom do kraja, već smo se dalje nalazili, družili, održavali skupštine. Rad je prekinut za vrijeme Prvog svjetskog rata i za vrijeme Drugog svjetskog rata. Za vrijeme sada Domovinskog rata mi smo ipak bili na okupu i odmah neposredno po završetku rata ili vojno-redarstvene akcije Oluja smo došli u Slunj. Naši vatrogasci su prvu zastavu podigli ovdje na vatrogasnom domu. Odlično. Nalazite se u ovom vatrogasnom domu, on već dosta dugo ste vi tu DVD i postoji nekakve indicije i projekti, već nešto nam je obećao Alen reći o tome, da bi se možda radio i novi dom. Ja mislim da, s obzirom, poznavajući vašu aktivnost vašeg DVD-a, da izuzetno zaslužujete. Vani imate dosta dečki koji su aktivni tu. Uvijek je preko dana nekog ekipa je tu u dvorištu, nešto se radi, tu se sjedi, čeka, intervencija i stvarno mislim da ste zaslužili bolje uvjete za rad. Ja se također nadam, niste apsolutno sve to rekli, sve ste to dobro obrazložili. Znači, od kada je ovaj dom sagrađen? Gradnja doma je počela 1948. a stavljen je u funkciju 1952. godine. Tada je bio zapovjednik? Tada je bio zapovjednik Holjevac Zvonko, deda današnjeg zapovjednika, kojemu smo mi u amanet ostavili praktički dobrovoljno vatrogasno društvo. On je i zakonski zastupnik, mlad i mlađi dečko, pa se nadamo da će on nastaviti dedinim stopama, što znači, mi smo uvjereni da ćemo uz pomoć grada i ostalih subjekata sada izgraditi novi vatrogasni dom. Znači, to je nasušna potreba, jer ste i sami obrazložili da je ovo društvo jedno vrlo aktivno društvo i ono je u 3. zoni Karlovačke županije vodeće društvo. Nalazimo se tu u sali koja ima stare slike na zidovima na kojima se može vidjeti stari članovi društva. Tu su mnoge zahvalnice, povelje koje ste dobili. Mi se nadamo da ćete dobiti novi vatrogasni dom u skoroj budućnosti, zaslužili ste to, a mi ćemo sada se vama zahvaliti, gospodine Mijo, što ste nam ispričali ovo o povijesti društva i otićemo do zapovjednika da nam pokaže što imate od operative. Hvala vam lijepo, drago mi je da smo se upoznali, ja vama želim svaku sreću u životu i da se još koji put vidimo. Hoćemo sigurno. Hvala. Hvala vama. I evo nas ispred vatrogasnog spremišta, odnosno vatrogasnog doma, tu je garaža i tu je s nama zapovjednik dobrovoljnog vatrogasnog društva Alen Holjevac. Alene, pozdrav, s predsjednikom smo nešto općenito govorili o dobrovoljnom vatrogasnom društvu, a vi ćete nam nešto više reći o operativi. Dobar dan vama i svim gledateljima. Tako, evo ja ću nešto reći o operativi. Nazvali smo se ispred vatrogasnog doma, točnije ispred garaže DVD-a Slunj.
DVD Slunj broji 20 operativaca i još imamo 3 zaposlena profesionalna vatrogasca u DVD-u. Koristimo 6 vatrogasnih vozila, kratko navalno vozilo, autocisternu, malo šumsko vozilo, zapovjedno vozilo i imamo jednu autoljestvu i također jednu vatrogasnu prikolicu prilagođenu za gašenje šumskih požara i za poplave. Dobro, tu se nalazi dežurstvo, dežurni je unutra, idemo do njega da vidimo šta imate u dežurstvu. Idemo, možemo. I evo nalazimo se u operativnom dežurstvu, dobrovoljnog vatrogasnog društva, možete nam nešto reći više o ovome mjestu tu? Evo, ovo je naše operativno dežurstvo ili zamišljeno po planu Vatrogasne zajednice Karlovačke županije, to je inače VOC Slunj. Po potrebi, ako treba, znači ako bude prebukirane telefonske linije u Karlovcu, u gradu Karlovcu, županijskom vatrogasnom operativnom centru, preusmjeruju se telefoni ovdje u naš VOC Slunj i od tuda mi rukovodimo kasnije sa intervencijama na području 3. zone Karlovačke županije. Dobro, i tu je dežurni u operativnom centru, možete nam se predstaviti? Dobar dan, ja sam Požega Kristijan. I kakva je situacija na terenu? Evo, trenutno je dan miran, vršimo samo prijevoz vode pošto je suša na ovom području i to je to za danas. Znači nema intervencija sve. Neka tako i ostane. Tako je. Idemo dalje. I evo nas ispred voznog parka, prekrasan vozni park ovdje, možemo krenuti odmah sa ovom prekrasnom autoljestvom. Nešto više o njoj, kad ste nabavili? Evo, ovu autoljestu smo nabavili ove godine, znači 4. mjesec smo je nabavili, tu u Hrvatskoj smo je uzeli od jedne tvrtke, jedne firme. Karakteristike su njezine, znači ima 32 metra doseg ovih ljestvenika i evo to smo zamijenili našu staru autoljestvu koja je još uvijek ovdje kod nas, trenutno se prodaje, malo reklame za tu prodaju. Eto, svako ko je zainteresiran, mi ćemo je malo par kadrova snimiti da vidite kako ona izgleda. Evo, to je ta autoljestva i ona se prodaje. Cijena ništa, ali nazovite DVD Slunj pa ćete se dogovoriti. Tako je, može. Prekrasno je vozilo, to je Steyr. Kako se je pokazalo za sada korpa, koliko je nosivost korpe? Pa ide ono klasika, ide 250 kila ide unutra, znači 3 čovjeka mogu zaći unutra. Sljedeće vozilo je vozilo DVD-a Slunj. To je znači autocisterna, ona je nabavljena 2009. godine. Prije nam je služila kao navalno vozilo, kao kombinirano vozilo. Ali kada smo dobili ovo drugo vozilo što stoji pokraj autocisterne, onda smo je prenamijenili u autocisternu i služi samo za dobavu vode na intervencijama. Dobro. Sad tu smo kod ovoga novoga vozila, ovo je od zadnjega programa vlade, je li tako? Tako je, da, od zadnjeg programa vlade, to smo dobili, to je kratko navalno vozilo. Nama se pokazalo jako lijepo, vozilo je jako dobro, kvalitetno. Zadovoljni smo jako s njim, no sprem onoga što smo imali prije, neko malo tehničko vozilo, ovo je za nas, kad je došlo, avion. O ovome bi mogli napraviti jednu posebnu reportažu, detaljno opisati ovo vozilo, tako da ćete, dragi gledatelji, u jednoj od sljedećih emisija ima priliku detaljno vidjeti kako je opremljeno ovo vatrogasno vozilo. Idemo onda dalje. Ovo je znači malo šumsko vozilo, pick-up, s njim gasimo šumske požare. Isto jako dobar vozilo za terenski rad, za gašenje šumskih požara. Mali je gabarita, ima dobre karakteristike, vozne, svuda po terenu može proći. Što ima od opreme na sebi? Znači ima unutra spremnik od 300 litara goriva, ima visokotlačni... Goriva, vode? Vode, da. Ima visokotlačni modul, motorne puhaljke, čifareli i ove naprtnjače. Dobro. A ovo je? Ovo je kao zapovjedno vozilo. S tim zapovjednim vozilom vučemo naše priključno vozilo koje se napomenuo u uvodu. To je isto došlo iz... Odmah možemo nastaviti i kod njega. Znači to je isto došlo od programa vlade, odnosno... Ministarstvo gospodarstva. Tako je, sredstava OKFŠ-a. Tako, mi smo imali Nissana, jednoga Navaru, to Navaru smo dali DVD u Saborsko, oni ga sad koriste, a mi smo dobili za zamjenu za to, dobili smo ovo vozilo. Odlično. I kao što ste
rekli, nadovežemo se odmah na ovu prikolicu koju on znači može koristiti se i za intervenciju, taj pick-up sa ovom prikolicom u kompletu. Tako je, to prikolica, ona je, rekao sam isto u početku, znači ona ima pumpu za pumpanje vode, ima spremnik od 500 litara, ima vatrogasne cijevi C i D, ima agregat za struju, rasvjetni stup, motorne puhaljke Cifarelli, naprtnjače, metlenice gore na krovu. Što se dobili dole? Multifunkcionalna prikolica. I pokazala nam se jako dobra jer na terenu kad gasite šumske požare, ostavite na jednoj lokaciji, a s ovim pick-upom dopeljate, dovezite ljudima vodu na drugu lokaciju i jako je dobro. Dobro. Usred snimanja, Alene, dobili ste i dojavu za intervenciju i dečki upravo kreću. I cura. Tako je, jedna cura, jedna operativka, da. Evo, to smo nasikli unutra kad smo rekli da je mirno i da nema intervencije, evo, nažalost, dečki moraju ići van. Evo, dobro. Želimo im puno sreće i uspješnu intervenciju, da svi živi, zdravi vrate doma. I da budu brzo gotovi. Ispratit ćemo ih malo. I evo nas ovdje štanovima DVD-a. Ovo su stari listi koji su preletili ovdje kad su čuli da je intervencija. Ekipa jedna ošla, ovo je za drugi izlaz. Možete samo predstaviti kako se zovete? Željko Obajdin. Željko Obajdin je tu. Petar Kovačević. Pera. Karlo Nikolić. Kristijan Mrgan. Evo vidite, to su dečki koji su spremni za drugi izlaz. Dečki, svaka čast. Ali ne vidimo, vatrogasni dom je, nije vam garažava, nisu dostatne, imate samo ove garaže tu dvije, neka vozila imate smještena i na drugu poziciju. Tako, imamo dole bivša vojarna, imamo jednu garažu koju koristimo, to nam je dao grad na korištenje, tamo držimo ovu autoljestvu i ova dva manja vozila preko zime, jer ovdje smo, evo vidite sami da imamo samo dva garažna prostora, tako da smo u zimskim dijelovima, u zimskim periodima su malo ovoga tu osakaćeni, imamo samo dva vozila spremne u minuti izaći van, a ovo ostalo velim treba pripremiti za izlazak na intervenciju. Ali postoje nekakve naznake, pripremate se za moguću izgradnju novog vatrogasnog doma? Imamo projektnu dokumentaciju na izdvojenom mjestu, tu prema Ogulinu je ta lokacija na ovoj cesti sa Primiše, tamo smo znači imamo lokaciju za izgradnju novog vatrogasnog doma. Evo, do sad još to nismo uspjeli realizirati, ali evo, nadamo se da će biti ta prilika i da ćemo izgraditi taj nekakvu novu vatrogasnu koljevku, kako ja zovem. Ja mislim da ste zaslužili, pogotovo zbog toga što puno dajete u promidžbu, dosta ste aktivni i radite sa djecom. Da, radimo sa djecom. Evo danas baš imamo i tu manifestaciju, postani vatrogasac na jedan dan, tako smo je nazvali. To je još 4. manifestacija koju organiziramo, tu se kod nas okupi oko 150 do 200 djece i oni cijelo poslijepodne tu uživaju u našim napravama, spravama koje mi njima priredimo. Imamo napukance, zip line, uskočni jastuk naš, umjetna penjačka stijena, onda imamo, od ove godine smo paintball smo stavili i tako imaju vatrogasna vježba, ima gdje oni se špricaju malo i tako zabavljaju se na vatrogasni način. Koliko djece vi imate u svom pomlatku mladeži? Pa mi imamo oko 40 djece u našem podmlatku, znači ovdje što onih mladeži, što podmlatka, znači oni od 6 do 12 i od 12 do 16 godina. Znači nemate straha za budućnost DVD-a? Nemamo straha za budućnost, samo to djeca nekako u jednoj određenoj dobi jednostavno prekinu. To su pojedinci samo koji će ostati. Isto kao što sam ja ostao, moj otac je bio, moj deda je bio vatrogasac, onda takvih ostaju, a malo je ti koji se odluči baš da će nastati sa vatrogastvom kad prođe neki određeni broj godina. 13-14 godina i drži vatrogastvom, da kasnije oni odeše drugim putem. A evo, nadamo se da će danas dobiti 100-150 djeca koji će ovdje doći danas popodne, da će barem 5 biti u operativi. 5 i ovako, Evo, Alene, vidjeli smo, posla ima, nažalost.
i dečki su otišli. Koje područje vi pokrivate? Koliko je vaše područje? Znači, naše područje djelovanja je područje općine grada Slunja, to jest područje grada Slunja. Znači, imamo 392 kvadratna kilometra koje pokrivamo. Znači, državnu cestu D1 dužine 50 km i županijske ceste ima negdje oko blizu 300 km. Znači, tu djelujemo na prometnim nesrećama. Broj stanovnika koje pokrivate Broj područje? stanovnika, nažalost, nam opada. Imali smo 5000, sad imamo negdje oko 4000 nešto stanovnika imamo na području grada Slunja. Imamo tih visokih objekata, zatim imamo ove autoljestve i tako. Tu se nalazi i vi imate i vojni poligon, je li tako? Slunjski? Tako, imamo veliki poligon ovdje na Slunju i tu znači on je većinom dijelom spada na područje grada Slunja, tako da mi i operativno djelujemo po potrebi na vojnom poligonu Eugen Kvaternik. Ništa, Alene, hvala ti puno na ovome opširnom objašnjenju, na prezentaciji ovih prekrasnih vozila, a nešto više o ovome vozilu koje se nalazi direktno iza tebe ćemo u jednoj od sljedećih epizoda, kao što smo rekli. Može, naravno. Evo, drago nam je da ste došli i hvala evo, što će nas malo promovirati naš DVD Slunj. Uvijek, kad god nešto još nabavite, nešto novo ili novi vatrogasni dom, zovite nas prvo, mi ćemo rado doći. Može, da. A nismo ni daleko. Nismo ni daleko, da. Pozdrav! Pozdrav! Nemoj nas sad, Bog ti da.